Dragi gledatelji, bok Sonja. Bok. Evo danas ćemo pogledati što nam nude novi Panasonicovi televizori, to je kakav imaju Smart TV, kojeg znamo pod nazivom Firefox OS. Firefox je Panasonic uveo prošle godine, s čime su zamijenili svoj dosadašnji i to je sad zaista jedan modern, ali kao što vidiš i potpuno drugačiji operativni sustav koji se sve bazira na kuglama. Znači, to je neki dizajnerski izričaj. Ovo još nisam vidjela, ovo je novo. Da, znači ono ostaje u pozadini, ti vidiš što se vrti. Evo sad će sljedeći demo. Možeš birati Live TV, aplikacije, ovdje odabireš znači iz kojeg će uređaja se vrtiti, znači koji su dostupni utori. Dobro. U principu vrlo jednostavno. To je konfigurabilno, ti možeš te kugle razmještati kako ti odgovara. I kad uđeš u aplikacije, znači isto je dizajnerski izričaj, sve je u kuglama. One glavne aplikacije... Možeš ići na internet? Možeš, browser. Znači sve ono što imaju svi moderni Smart TV sustavi, to je internet, Face, YouTube, u zadnje vrijeme Netflix. Znači to je već predinstalirano. Možete gledati naše videe. Možete. Od Santa Domenike, ovo je koji upravo snimamo, a i druge neke? Upravo to. U principu dobiš odmah već sve što ti treba, ali naravno ako želiš nešto dodatno instalirati, tu je Apps Market, znači market tržnica aplikacija bi rekli. Na hrvatskom? Gdje imamo, s obzirom da je to novi operativni sustav, zapravo solidnu količinu različitih aplikacija. Znači evo moramo potvrditi. Znači video zapisi, glazba, sport, igre. Za djecu prilagođen sadržaj, znači ima toga zapravo i više od očekivanja jer velim evo to se pojavilo tek prošle godine. Da vidim bolje s ove strane? Možeš, di ti odgovara. Znači evo pogledaj, znači, ima samo u igrama... Igrica. Tako je. Treba napomenuti da te igre nisu na razini Androida, što se tiče kvalitete grafike, jer Android tu broj 1. Međutim, ukoliko se ne igrate, ovo je puno vrijedna alternativa. Znači isto kao i drugi WebOS i Samsungov Tizen TV. Ono što se ove godine promijenilo jest da su te aplikacije postale web-based. To znači... Šta to znači? Da ljudi koji rade aplikacije imaju sad značajno lakše, možda već neke postojeće prilagoditi, jer one se sve vrte u browseru. Dobro. Znači nije sve to neki čudestan operativni sustav gdje ti moraš učiti programirati iz nula, nego ako već imaš neku aplikaciju koja radi u browseru nekom, jednostavno je tu možeš prilagoditi. To znači da možemo očekivati veću količinu aplikacija za taj operativni sustav. Odlično. Šta još imamo? Aha, vidim. Znači, razne aplikacije, tako je, on ih isto tu stavi, izvuče van aplikacije koje su instalirali. Ovo sad dođe predinstalirano, tu nismo ništa mijenjali. Znači ovi se dobiju, jel' tako već? Upravo tako. A još neke možete instalirati za sebe? Po vašoj želji što vam treba. Treba napomenuti da to sad radi lijepo brzo. Znači brzi su procesori, media playeri sad zaista brz. Znači bilo što staviš unutra će lijepo raditi. Nema problema s titlovima, kao što znali imati prije nekoliko godina. Vrlo jedan zaokružen operativni sustav koji ima evo tako specifičan dizajnerski izričaj da to spomenemo. Kao što vidim, piše 5 godina jamstva na televizor. Tako je, znači sad je u tijeku akcija. Imaju dobre cijene na Panasonic, ovo je skroz novi model, znači ovogodišnji, ali isto u akciji i sa 5 godina besplatnog jamstva. Odlično. I naravno... Koji još modeli su na akciji, naravno provjerite na web stranicama Santa Domenike. Super, hvala Saša, odlično vidjeti ponovno nešto novo. Sad već znam dvije stvari, Android i ovo, je li tako? Firefox OS, tako je. Učim polako, ali sigurno. Na kraju ćemo odabrati koji ti se najviše sviđa. Tako je, za mene recimo, baš po mojim željama. Vjerujem da bi ovaj mogao biti jedan od tih. A vi, dragi gledatelji, naravno gledajte naše druge videe. Ispod potražite sve što vas zanima. U tražilici možete naći na našem YouTube videu ili naravno ako ste zainteresirani za web shopping na našoj web stranici. A mi se vidimo u nekom od idućih videa, ali tako Saša? Tako je. Radimo nešto novo ponovno. Bog. Pa, do idućeg puta. Ćao.